Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Konaković prema dostupnim informacijama EU će otvoriti pregovore s BiH. Delegacija EU u BiH, zakoni usvojeni u Domu naroda su dokaz da je napredak moguć, zadržite zamah. Murphy jasno poručio, SAD su najbolji i najveći prijatelje Bosni i Hercegovini, to se neće promijeniti. Tužiteljstvo formiralo predmete o stravičnim samoubojstvima tinejdžera u selu pored Viteza, roditelji su u strahu. Podaci Federalne uprave policije, ubojica Sulejmanović bio umiješan i u pedofiliju. Elmedin Konaković, ministar vanjskih poslova BiH i lider NIP-a, izjavio je da prema informacijama kojim raspolaže EU bi mogla otvoriti pregovore s BiH. Dom naroda parlamenta BiH je usvojio 5 zakona koji su veoma važni na putu ka EU. Zakone je ranije usvojio zastupnički dom parlamenta BiH. Usvajanjem zakona napravljen je najveći iskorak na putu prema EU. Očekujemo da se u izvještaju o BiH zabilježi veliki napredak naše zemlje i da čelnici EU shvate da je krajnje vrijeme za otvaranje pregovora. Informacije kojim raspolažemo govore da će takva odluka biti donesena. Nakon što je na sjednici Dom naroda parlamentarne skupštine BiH usvojio 5 europskih zakona, oglasila se delegacija EU u BiH. Otkako su se lideri stranaka sastali 22. kolovoza, postignut je napredak u ispunjavanju 14 ključnih prioriteta Europske unije. Zakoni usvojeni u Domu naroda parlamentarne skupštine BiH znak su da se napori pojačavaju i napredak je moguć s političkom voljom. Pozivamo da se zamah održi, posebno u pogledu vladavine prava i borbe protiv korupcije. Naveli su iz delegacije Europske unije. Sjedinjene Američke Države su veoma zabrinute zbog antidejtonskog djelovanja koje dolazi iz Republike Srpske. Zbog toga smo uradili ono što smo uradili, da objavimo sankcije. One nisu usmjerene protiv Srba ni protiv građana Republike Srpske, već prema pojedincima koji imaju pojedinačnu odgovornost koju moraju prihvatiti, rekao je veleposlanika SAD-a u Bosni i Hercegovini Michael Murphy. Govoreći o presudi suda za ljudska prava u Strasburu u predmetu Kovačević i njenoj implementaciji, Murphy je rekao da je prilično jasno i da je Europska unija već rekla da je treba provesti. Tužiteljstvo Srednjobosanske županije formiralo je predmete o samoubojstvima u Jardolu te istražuje zašto je u malom viteškom mjestu čak 4 tinejdžera diglo ruku na sebe. Obavještavamo vas da Županijsko tužiteljstvo Srednjobosanske županije kao organ otkrivanja i gonjenja počinitelja kaznenih djela kroz izvršene provjere informacija sa slušanjem svjedoka te poduzimanjem drugih zakonom predviđenih mjera i radnji u svakom konkretnom slučaju utvrđuje i procjenjuje da li se radi o kaznenom djelu te zavisno o utvrđenom stanju poduzima dalje korake u predmetima, navode iz tužiteljstva Srednjobosanske županije.
dok se čeka da netko preuzme tijelo višestrukog ubojice Nermina Sulejmanovića, trostrukog ubojice iz Gradačca koje je već 19 dana u hladnjači u Tuzli, dnevni avaz otkriva nove šokantne podatke do kojih su došli istražitelji Federalne uprave policije. Navodi se da su tri istražitelja odjeljenja za cyber kriminal ove policijske agencije otkrila tijekom istrage da je ubojica Sulejmanović bio umiješan u pedofiliju. Dnevni avaz navodi da je to otkriveno tijekom istrage na osnovu Facebook profila i naloga na društvenim mrežama. Prema informacijama sarajevskog medija, istražitelji su pronašli fotografije maloljetne djece koje je Sulejmanović slao pojedinim osobama. Dnevni avaz saznaje da je on imao i suradnike, točnije tri osobe koje su bile uvezane u lanac pedofilije zajedno sa Sulejmanovićem, a pripadnici policijskih agencija već imaju njihove podatke. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.